na dvije adrese. Nisam nikad živjela u nekoj drugoj zemlji, a kamoli kontinentu. Doselila sam u Zagreb, gladna znanja, s obzirom na to koliko sam studirala, imala sam trakavicu. Nisam promijenila ni jezik, ni kulturu, ali bilo je stresno. Pale sam na svijetu. S vremenom sam ipak rijeđe bježala iz velikog hladnog grada u rodni Karlovac, uvijek tegleći knjižurine i prljavo rublje i vraćajući se s prepunim torbama roditeljske ljubavi. Ako ćemo onu upoznaj zemlju da bi je više volio primijeniti na grad, onda ja Zagreb obožavam. Bilo me doista posvuda, u studentskim domovima i podstanarskim stanovima. Selila sam se bar 1000 puta i ono uvijek iz početka pakira, raspakira i čisti i tegli. Ali barem zato danas ne patim od hrčak sindroma, nego gomilam nepotrebne stvari. Podstanarska tuga je pregolema, stalna promjena adresa nije sretna tema. Navečer bi hodala kvartom, zureći u prozor i upijajući osvjetljene prizore tuđih života, zamišljajući kakav bi bio moj, da je to moj stan, moja adresa. I ni četvrt stoljeća kasnije, moj stan nije samo san, ali sad ne mogu iz te priče van. Odriješila sam kreditnu kesu i sad imam samo jednu, svoju adresu.